Kako bi se olakšalo zdravstvu i gospodarstvu i županije će se iz ovogodišnjeg proračuna izdvojiti 2 milijuna kuna pomoći Općoj bolnici Dubrovnik, Zavodu za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije, Zavodu za hitnu medicinu i domovima zdravlja. To su naravno za početak male mjere iz razloga što županija nema izravnih prihoda kojih bi se recimo mogla ili odreći ili ih odgoditi. Jedna od mjera određenih za pomoć gospodarstvu je odgoda naplate zakupa poslovnih prostora korisnicima poduzetničkih inkubatora Dubrovnik i Ploče do 1. rujna. Da ljudi mogu i dalje normalno koristiti naše usluge, a da ne moraju plaćati. Hoće li to kasnije biti i oprošteno, to ćemo ocijeniti i vidjeti. Druga je mjera korisnicima pomorskog dobra. Razmatramo mogućnost također odgode plaćanja, jer očito da sad neće imati od toga u određenom vremenu nikakvih prihoda, no tu odluku ne možemo donijeti sami. Naime, prijedlog za oslobađanje od plaćanja naknade za koncesije na pomorskom dobru upućen je Vladi Republike Hrvatske, gradovima i općinama, jer gospodarstvenici inače imaju manja davanja koja uplaćuju županijama. Županije doista nemaju tih izravnih prihoda. Kad smo to razmatrali, pronašli smo zapravo to da nam plaćaju izravno inkubator, da imamo pomorsko dobro i određene zakupe koji su minimalni. Gradovi i općine imaju istina neke drugačiji izbor prihoda. Mislim da su već donesene određene mjere, a siguran sam da će gradovi i općine razmotriti što je to što i oni mogu pridonijeti. Župan je istaknuo kako se razmatraju i druge mjere koje bi pomogle svim žiteljima županije, a više će se znati nakon sagledavanja utjecaja krize na županijski proračun.